Vlada je 24. listopada uputila daljnju proceduru, dakle skupštinsku proceduru, druge izmjene dopune proračuna za 2022. godinu, ali s obzirom na sve proceduralne razloge, dakle oslužbenjavanje izbornih rezultata, konstituiranje novog saziva, već sam jednom na tu radnu verziju, odnosno na taj prijedlog je otišao, Vlada je upravo vašoj televiziji, dakle davao izjavu, pa ću sada ponoviti, dakle proračun u iznosu 120.187.240 konvertibilnih maraka, ovih napominjem drugim izmjenama i dopunama, što znači da je za 10.577.792 marke veći u odnosu na one prve izmjene dopune proračuna koje su usvojene 8. srpnja. Ono što želim naglasiti, dakle i glavni akcenti ovog proračuna, prije svega su uvećanje naknada troškova uposlenih. Ovo se odnosi i to sve uposlenike svih proračunskih korisnika itekako zanima. Kasnije će Vlada i donijeti tu odluku o iznosu od 1000 konvertibilnih maraka za sve naše uposlenike, kako bismo donekle blažili ove izrazite inflatorne učinke općenito na životni standard. Druga bitna stavka, ta stavka je uvećana za 2.504.800 konvertibilnih maraka. Druga bitna stavka gdje smo odradili veliki posao i nastavit ćemo podjednako velikim koracima je saniranje sudskih izvršenja i presuda koje terete, dakle, naš račun. Ta stavka je uvećana 3.312.000. Isto tako uvećane su stavke za sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka, kapitalni prijenos i nižim razinama vlasti, dakle našim gradovima i općinama za 950.000 konvertibilnih maraka, 300.000 za našu razvojnu agenciju koja je ima čitav niz projekata, sredstva koja će se kasnije revidirati, dakle stavka uvećana za 300.000 maraka, 250.000 maraka uvećane zbog ogromnog broja zahtjeva i projekata koji nam dolaze iz naših mjesnih zajednica sa prostora ovih četiriju jedinica lokalne samouprave, isto tako i naše vjerske zajednice, 80.000 konvertibilnih maraka. To bi bili neki osnovni akcenti, prije svega dakle isplata sudskih presuda, ova naknada našim uposlenima za održavanje inflatornog učinka, potpora našim gradovima i općinama dodatno, mjesnim zajednicama, vjerskim zajednicama. I to bi bila suština, dakle, ovih izmjena i dopuna. Ministar, može na pitanje, koji je cilj vlade, na kojim će se to projektima raditi sljedeće 4 godine? Je li imate neke prioritete ili... Ja ću samo govoriti ovdje kao ministar financija o izmjenama i dopunama proračuna. Naravno da je vlada i ova protekla 2 mandata gdje sam također participirao i znači da će reći kao predsjednik vlade i kolegica i kolege ministri da smo u istinu mislim odradili jedan solidan posao. Isto tako vlada ima čitav niz ciljeva i projekata koje će u programu rada nove vlade, kad ta vlada bude imenovana, naravno prezentirati i sve koliko je. Pozdrav još jednom, poštovani lijevo, poštovani desno, svi vi ispred. Dakle, izmjene dopune proračuna županije Zapadne Hercegovačke za 2022. godinu, ovo su druge izmjene i dopune. Ja ću samo podsjetiti da se pod prihodovne strane uvijek moraju uzeti u obzir projekcije, dakle službene projekcije Federalnog ministarstva financija, jer su one uvjeti kondicije osjećajima na dobivanje pozitivnog mišljenja na izmjene dopune proračuna, a to su 3 poreska prihoda. Znači, porez na dobit, porez na dohodak i prihod od neizravnih poreza koji pripadaju županijama, a što se tiče neporeskih prihoda i onih ostalih prihoda koji su u županijskom zakonu o porezima, dakle, mi kreiramo sukladno našim projekcijama i ekstrapolaciji trenda čega li već. Da sumiram odmah, dakle, proračun u iznosu od 120.177.240 konvertibilnih maraka, što znači da je 10.577.792 marke veći u odnosu na izmjene i dopune proračuna, dakle, iz srpnja, 8. srpnja, koje je ovo tijelo, dakle, izglasala te prve izmjene i dopune proračuna. Proći ćemo ovako malo kroz prihodovnu, dakle, stranu, poreza dobit poduzeća, projiciran u iznosu 29.821.402 konvertibilne marke, porez na dohodak 8.531.169 maraka i naš najznačajniji prihod, odnosno najznačajniji prihod svih razina vlasti, dakle to su neizravni porezi, prihod neizravnih poreza koji pripadaju županijama, ovdje je službena projekcija Federalnog ministarstva financija, Direkcije za ekonomsko planiranje, u iznosu od 62.961.269 konvertibilnih maraka.
Što se tiče neporeskih prihoda, kao što možete vidjeti u materijalima koje ste dobili, kojem su iznosu projicirani, isto tako mi smo apsolvirali međuvremenu i onaj grant sa federalne vlade, dakle koji je išao prema svim županijama, pa tako i prema našoj. E sad, što se tiče rashodovne strane, koji su bili razlozi za izmjene i dopune proračuna, jedan razlog je ovaj već, dakle, prihodovni gdje smo uvažili te projekcije, a onda smo na rashodovnoj strani, a rekao već da je to iznos veći za 10.577.792 marke, išli pod broj 1 radi naknade troškova uposlenih, ovo je odgovor i uvaženoj zastupnici Banožić, dakle ta stavka je uvećana za 2.504.800 konvertibilnih maraka, kao što možete vidjeti, iz razloga da se zbog ugrožavanja inflatornog učinka svim uposlenicima, svih proračunskih korisnika, a kasnije će u ovoj kondiciji u sinekvalanom stvaranju podloge za donošenje odluke vlade, da ne može donijeti odluku ako na ovoj poziciji nema sredstva, a kasnije će vlada donijeti odluku kojom će definirati, a mi smo planirali i tako projicirali stav, iznos od 1000 konvertibilnih maraka za sve naše uposlenike, onaj gornji maksimum koji je određen uredbom federalne vlade je 1080, a mislim da je primjereno i 1000 i onako, da ne kažemo u krugu, je lakše zaračunati, ali mislim da je takako dobro došlo svim našim uposlenicima, ne treba posebno eksplicirati i pojašnjavati, dakle, što je inflacija sve utratila životnom standardu. Što se tiče druge stavke, ona je također iznimno bitna, jer premijer i ja smo najviše usuglašavali sa tih točki gdje smo ogroman napor uložili u proteklih 8 godina kod saniranja sudskih presuda i izvršenja koja su teretila, dakle, proračun Županije Zapadno-Hercegovačke, ovu smo stavku uvećali za 3.312.000, gdje ćemo nastaviti tim velikim i smjelim koracima sanirati, izrađivati, dakle, stvari u tom folderu, a već smo ih dobrano sredili. Međutim, to je skupa cijena novca, nakon ide 12% kamate, ne treba vas posebno podsjećati, ali s ovim tu priču neću reći da privodim u kraju, ali činimo jedan uistinu veliki i ogroman korak, dakle, ka saniranju i usudim se kazati kako su županije koje su proteklih 8 godina najviše kad smo uzeli ukupan iznos, pa procentualno koliko smo sanirali, dakle, po sudskim izvršenjima, da smo odradili najveći posao svih 10 županija u Federaciji BiH i to ovako jasno i glasno kažem da je to ova vlada odradila. Što s tim ostalih stavki, ovdje je neko već spomenuo, Ivan Jeročić, neke projekte, uvećali smo, dakle, HERA u našoj razvojnoj agenciji iznos za 300.000 konvertibilnih maraka, to su neki projekti, dakle, koji su u tijeku, kasnije će se ta sredstva refundirati, dakle, na depozitni račun Županije Zapadno-Hercegovačke, zbog ogromnog broja projekata koji nam stalno stižu sa terena od naših mjesnih zajednica, tekući prijenos uvećan za 250.000, tekući prijenos također sa učilišnoj kliničkoj bolnici Mostar smo uvećali za 500.000 konvertibilnih maraka, mjeske zajednice 80.000 maraka, obzirom da je Županijska uprava za ceste dosta toga radila u ovom razdoblju, obzirom da imamo čitav niz novih regionalnih cesta koje smo u ovom paketu prekategorizacije iz lokalnih prekategorizirali u regionalno, a sredstva nisu dostatna, pa dajemo jednu injekciju našoj županijskoj upravi za ceste. Imali smo prvim izmjenama i dopunama proračuna 200.000, to sad pojačavamo još za 300.000, pa nekih pola miliona da se malo dinamizira, dakle, dinamizira uređivanje i rekonstrukcija, dakle, tih novih regionalnih cesta. Sredstva za povrat pogrešno više uplaćenih prihoda uvećava se za 350.000 konvertibilnih maraka, koje pozicije na Ministarstvu financija ne determiniramo i mi, dakle, rješenjima porezne uprave po kojima mi moramo postupati, a shodno, dakle, na ona rješenja koja su bila došla, ja se još jednom vraćam na nadnevak 24. listopada kada vlada ovo upućuje u skupštinsku proceduru, tako je ta cifra i projicirana. Kapitalni prijenosi drugim razinama vlasti, povećavali smo ih i u prvim izmjenama i dopunama proračuna, to sada radimo i ovim drugim, dakle, to su oni kapitalni prijenosi koji idu kao pomoć našim jedinicama lokalne samouprave, znači dva grada i dvije općine, ali također imaju čitav niz projekata, evo županija prati sve moguće stavke na različite načine pomaže jedinicama lokalne samouprave, ovo je ono i najdirektniji način koji ide njima na račun. Dakle, to bi bile osnovni akcent, osnovni razlog izmjena i dopuna proračuna. Ja na dispoziciji, naravno, za sve vaše. Hvala, gospodine Zvezda. Da li se...